Dragi prijatelji, mi se nalazimo u konobiji. U konobiji obitelji Bradanić, ali to su sve naše konobe. To su svi naši prostori u kojima se okupljamo od pamtivijeka, koje smo i sagradili zato da se okupljamo, ne da čuvamo neke stvari, ne da tu držimo nekakve namirnice ili vino ili ne znam što. Jer i vino je dio nas. I svaka ova stvar oko nas, sve ove bače, sve ovi mjehovi, sve ove grede, sve ove požutili i potamnjeli zidovi, oni su svi živi. Oni svi govore jednim istim jezikom. To nije jezik riječi konvencionalnih, kojima sada ja govorim. To je jezik života, jezik ambijenta, jezik onoga što nas je iznjedrilo. Ovo je ambijent za koji kažu da je jedan od bitnih, značajnih, i ja to kažem isto, bitnih, značajnih prostora mediteranskog mikrosvijeta. Ovo je prostor u kojem smo se odvojili, ovo je prostor u kojem živimo, u kojem pjevamo, u kojem ljubujemo, u kojem pijemo na koncu konca, u kojem jedemo, mezimo, kako bi se to reklo, ali u kojem zapravo smo svi jedno. I svi smo zapravo u nečemu što je zajednica, ajde pomiješano, ajde ono bozlerovski kazati, gdje je pomiješana poezija i vino, poezija i piće, ali vrlo poeziji, diver i tako dalje, što je sve Baudelaire zapisao. A to je isto Mediteran, to je isto naše ozračje, to je isto ono što nas svih drži, što nas daje krila, što nas veze za ovom tlom i što nas zaista izjednačuje i pred životom i pred smrću.